Dobar vam večer i dobrodošli u Skopje. Pridružite mi se ovih pola sata u otkrivanju magije i šarma ovog veličanstvenog grada. Skopje, glavni i najveći grad Republike Makedonije, koja sa svojih 2.069.000 stanovnika na svjetskom popisu stanovništva zauzima vrtoglavo 148. mjesto. Samo Skopje nastanjuje oko 600.000 stanovnika. Jedni od glavnih simbola Skopja su tvrđava Kale i kameni most, koji su se zbog svoje važnosti našli i na grbu grada. Riječ Kale je turska riječ za tvrđavu, stoga je ime tvrđave Kale zapravo tvrđava. Izgrađena je u 6. stoljeću i nalazi se u dijelu starog grada, te se nje puca predivan pogled na cijelo Skopje. Kameni most potječe iz 15. stoljeća i premošćuje rijeku Vardar koja dijeli Skopje na dva dijela, lijevi i desni. Ime rijeke Vardar možete lako zapamtiti koristeći ovaj trik. Kameni most povezuje glavni trg Skopja sa starim dijelom grada na drugoj strani. Stari grad, popularno zvan Bazar ili Stara čaršija, zaštićena je nacionalna znamenitost. Smatra se da potječe iz 12. stoljeća. Krase ga mnoge zgrade i džamije, izgrađene za vrijeme otomanske vladavine. Posebno zanimljivi su i nekoliko preostalih turskih atrija sa autohtonim restoranima i kavanama. Stara čaršija nekoć je bila trgovačko središte, pa ne čudi da je i dan danas prepuna autohtonih radnji, poput ove autohtone zlatarne ili autohtone antikvarijarnice sa autohtonom memorabilijom iz Drugog svjetskog rata. Prava je šteta proći kroz čaršiju, a ne sjesti u neki od mnogih restorana na pokoje tradicionalno jelo poput ćevapčića, skopske salate ili bajpek. U zadnjih nekoliko godina Skopje je drastično promijenilo svoj izgled. Projekt pod nazivom Skopje 2014. vladina je inicijacija da uredi uži centar grada i Skopju da novi identitet. Projekt uključuje izgradnju 20-ak zgrada i preko 40 spomenika povijesnih ličnosti Makedonije. Novonikle građevine izgrađene su u velebnom neoklasicističkom stilu i krase obalu Vardara. I starije zgrade iz centra dobivaju makeover, te će i njihove zastarjele i neugledne fasade uskoro zacvjeti u novom svjetlu. Nažalost, ovaj predivni i vizionarski projekt nije prošao bez kontroverze, te je naišao na osude mnogih građana, arhitekata i kulturnjaka. Osim primjedbi da je ovakav izgled grada historicistički kič, projektu se predbacuje i nekvalitetna izrada fasada, koje bi za samo nekoliko godina već mogle trebati restauraciju. Priča o zgradama od gipsa uvelike je popularna, no odlučio sam se u to uvjeriti i sam. Uz obilje krasnih novih građevina, Skopje posjeduje još mnogo zanimljivih atrakcija. Primjerice, skulpturu Filipa II, Aleksandrovog oca, skulpturu Lava, gusarski brod koji je nepomičan jer je na betonskom temelju, double-decker buseve, lava koji riga vodu, konje koji se utapaju, skulpturu Aleksandrove majke u svim fazama njenog majčinstva, još jedan brod, ovaj put na stupovima, most sa 29 skulptura, još jedan most sa još 28 skulptura, seksi zgradu, lavove koji se utapaju, 1, 2, 3 vrbe posađene usred rijeke i moj osobni favorit, Slavovog, star 3 godine na kojem piše Makedonija. No uz sve to, tek preostaje da spomenemo najveći i najvažniji simbol Skopja. Skopsko pivo, u proizvodnji od 1924. godine. Prvo je komercijalno makedonsko pivo. Najprodavaniji je brend u zemlji i u njemu uživa i mlado i staro. No uz Skopsko, tu je još jedan važan i nezamjenjiv simbol ovog predivnog grada, milenijski križ, na vrhu planine Vodno. Izgrađen je 2000. godine kao memorijalni spomenik za 2 milenija kršćanstva u Makedoniji i svijetu. Sa svojih 66 metara najveći je križ na svijetu, a i u Makedoniji. Vidljiv je iz cijelog grada, a u sumrak pretvara se u frapantnu svjetleću skulpturu. A sumrak i je to magično vrijeme kada Skopje pokazuje svoje pravo lice. Zvučnici na svakom kutku započinju prave male koncerte klasične glazbe. Tisuće svjetala pale se i obasjavaju impozantne neogrčke građevine. Započinju svoj magični, erotični ples po kičenim fasadama i ostavljaju bez daha. U toj raspjevanoj rapsodiji boja i zvukova i skulpture bivaju uhvaćene u mrežu duginih boja i kao da oživljavaju.
Pokoji zlobnik slijep na ljepotu možda će sa podsmjehom skrenuti pogled sa bijelih mostova i ponosnih zdanja. Možda će prigovoriti da je uz sve to stvarno nepotreban još i veliki panoramski kotač koji se upravo gradi. Čak će ljubkom Skopju prišiti pokoju pogrdnu titulu, poput balkanskog Las Vegasa. No ono što u tom gradu zaista ostavlja utisak nisu grčke građevine, šarena svjetla, pa čak niti već treći gusarski brod u izgradnji. Baš naprotiv, to čine ljubazni i vedri mještani koji svojom velikodušnošću i toplinom svakom gostu učine da se osjeća dobrodošao i kao kod kuće. Dragi gledatelji, nadam se da ste u ovoj cijelovečernjoj emisiji uspjeli uhvatiti duh Skopja. Sljedeći puta vidimo se u Reykjaviku.